Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. U današnjem nastavku tutoriala za MiG 29 bavimo se trimom i autopilotom. Ako eventualno ne znate što je to trim, to bi se mogli definirati kao nekakav položaj upravljačkih površina koji je odmaknut od neutralne u trenutku kada je pilotska palica otpuštena u neutralnom položaju. Imamo elevatore, elerone i kormilo s pomoću kojih, to su upravljačke površine pomoću kojih pilot upravlja zrakoplovom, odnosno okreće ga u određenom smjeru. Kada se pilotska palica otpusti, ako nema trima, te upravljačke površine su neutralne, no međutim to ne znači da će zrakoplov također letjeti potpuno ravno jer na njega djeluju razno razne sile. Naprimjer, ako imamo neravnomjeran teret ispod lijevog i desnog krila, onda će zrakoplov vući na onu stranu na kojoj je teret veći. To onda možemo kontrirati sa trimom u kontrasmjeru da bismo neutralizirali, odnosno ustabilili zrakoplov. Što se tiče vertikalnog nagiba, on može biti uvjetovan, naprimjer, brzinom, promjenom brzine, upotrebom flapsova i sl. Naprimjer, kada ubrzamo, povećava se uzgon i avion ima tendenciju podizanja nosa prema gore. Ako to ne želimo, onda možemo ga malo trimati da to neutraliziramo, to jest da izravnamo nos zrakoplova. Trimom upravljamo putem tipkovnice, odnosno tastature, kombinaciji desktop kontrola i sljedećih tipaka. Trim prema dolje je desktop kontrol i slovo Č, tvrdo Č. Trim prema gore je desni kontrol i točka. Trim uljevo po bočnom nagibu je desni kontrol i zarez. Trim u desno je desni kontrol i crtica, dok kormilo možemo trimati kombinacijama desni kontrola i tipki Y i X. Također imamo indikatore koji nam pokazuju, lampice koji nam pokazuju kada je trim neutralan. Oni se nalaze ovdje, evo trenutno su dva trima neutralna, znači neutralan je trim elerona i trim kormila. Tu se još nalazi i trim elevatora koji možemo resetirati. Ako nismo sigurni ako je trim poremećen, iz nekog razloga možemo ga resetirati sa lijevim kontrolom i T u svakom trenutku. Evo ga, sada se upalila ova lampica treća. No međutim, zrakoplov sada se počeo obrušavati prema zemlji, što znači da je, da bi letio neutralno, morao je biti triman prema gore. Sada ćemo ga opet malo trimati prema gore da to podesimo. Tu vam najviše može koristiti indikator vertikalnog ubrzanja, što je ovaj instrument ovdje. Ćemo sada se malo opet penjemo. Trim je nešto što ćete morati raditi vrlo, vrlo često tokom leta. Nije nešto što ćete jedan put moći podesiti pa onda pustiti da tako stoji. Zapadni zrakoplovi imaju automatski trim, no međutim ruski nemaju i to je jednostavno nešto čime ćete se morati vrlo, vrlo često baviti. To bi bilo to što se tiče trima, a sada par riječi o autopilotu, odnosno sustavu za automatski nadzor, automatsko upravljanje. Ovaj sustav dosta je različit od onog na Suhoju 25T, ako ste letjeli prije MiG-a 29 na Suhoju, ima neke slične ili iste modove, ali dosta ima i različitih modova. Prvi mod koji postoji na MiG-u 29 je takozvani Damper. Vidimo da je uključen po ovoj lampici lijevo gore gdje piše Damp, čirilično. To je inače mod koji je zapravo pomoćni i uključen je neprekidno, konstantno. On služi za ublažavanje oscilacija prilikom leta. MiG 29 nema fly-by-wire, ima hidraulične komande i kad ne bi bilo ovog damper moda, avion bi bio vrlo, vrlo nervozan i težak za upravljanje. Tako da je u svim normalnim uvjetima operiranja ovaj damper mod neprekidno uključen.
Inače, modove autopilota možemo isključivati sa pritiskom na lijevi Alt i tipku 9, no međutim to za Denfer ne vrijedi. Da biste njega uključili, morate držati lijevi Alt 9 stisnut par sekundi, što ćemo sada napraviti radi demonstracije. Evo ga, odmah nam se pali i signal lampica upozorenja. I sada avion postaje vrlo, vrlo nervozan i težak za upravljanje. Sada ćemo stisnuti lijevi Alt 1 i opet ćemo upaliti demfer. I avion je opet stabilniji. Sljedeći mod koji možemo koristiti je mod autopilota koji zadržava trenutni nagib. Recimo da nagnemo zrakoplov ovako za nekakvih 30 stupnjeva i podignemo nos prema gore i zatim stisnemo lijevi Alt i 4. Sada vidimo da se upalila dolje ova lampica, dolje lijevo. Znači to je takozvani, na engleskom se zove Attitude Hold. To je mod koji zadržava trenutni nagib zrakoplova kako po vertikali, tako i bočni. Možemo ga koristiti recimo ako želimo kružiti oko neke točke na zemlji i promatrati ju. Možemo ga privremeno onesposobiti sa kombinacijom lijevog shifta i tipke A. Zatim možemo malo korigirati putanju ako želimo. I kad otpustimo lijevi shift i A, autopilot onda zadržava ovaj novi položaj. Malo smo povećali nagib. Ono što je tu još bitno napomenuti je da autopilot ne upravlja potiskom motora, to vi morate i dalje raditi sami. Primjer, ako ste uključili ovaj mod i želite da avion dobiva na visini, a vaš potisak je preslab, evo sada vidimo kako nam brzina pada. U jednom trenutku može se dogoditi da avion počne gubiti na visini, bez obzira na to što je nos okrenut prema gore. Znači, autopilot neće voditi računa o tome, to morate vi raditi sami i regulirati potisak da odgovara trenutnom položaju zrakoplova. Sad ćemo malo ubrzati. Sada opet ubrzavamo, znači izbjegli smo situaciju gdje možemo gubiti na visini. Sa lijevim Altom i 9 gasimo ovaj mod i sada smo opet u normalnom ručnom modu, bez autopilota. Ali moramo malo podesiti trimer prema dolje. Sljedeći mod koji imamo je mod zadržavanja visine po barometarskom pritisku. Palimo ga sa lijevi Alt i 3, no međutim ako ga sad pokušavamo upaliti, vidimo dolje lijevo na panelu autopilota da je tipka je stisnuta, no međutim lampica se ne pali. To je zato što ovaj mod može djelovati isključivo u kombinaciji sa ovim prethodnim. Znači, prvo moramo aktivirati mod 4, zadržavanje trenutnog nagiba. A nakon toga lijevi Alt i 3 i sada funkcionira ovaj mod držanja barometarskog pritiska. Ako želimo da pritom zadržavamo smjer, onda moramo prvo podesiti da bočni nagib bude neutralan, pa zatim uključiti Alt i 4, pa nakon toga trojku. Evo sada vidimo na panelu da je uključen i demfer i držanje nagiba i držanje barometarskog pritiska, odnosno visine po barometarskom pritisku, što je trenutno oko 6900 metara. Gasimo oba dva moda
sljedeći mod koji je vrlo, vrlo koristan je mod izravnavanja zrakoplova. Palimo ga sa ljevim altom I7. Kako god je zrakoplov okrenut, evo recimo sad ćemo ga okrenuti prema dolje i nagnuti i palimo ljevi alt I7 i sada zrakoplov potpuno automatski se izravnava. Prvo po bočnoj osi, a zatim po vertikali. Ovo je jedan vrlo, vrlo koristan mod koji možete koristiti recimo ako ste dezorientirani u nekakvom oblaku ili nešto, ili općenito ako želite da zrakoplov leti ravno dok se vi fokusirate na nešto drugo, na primjer na indikator, na radarski prijemnik ili nešto slično. Ja ga čak imam programirano na joysticku jer vrlo često ga upotrebljavam. Imamo još i dva moda koje postoje na pravom zrakoplovu, ali ovdje u simulaciji nisu implementirani. Prvi je mod koji slijedi navigacijske točke. Ako stisnemo ljevi alt i 6 vidimo na panelu da se gumbičak animiran. Pomiče se, no međutim ovaj mod jednostavno nije simuliran na igri. U ovom modulu možda jednog dana je bude, ali za sad nije. Odnosno, to je bio Alt i F5 i kontrola putanje, a Alt i 6 je mod koji se koristi prilikom slijetanja, ali nijedni drugi nisu aktivni, pa onda nije to ni toliko bitno. Postoji na kraju još jedan mod o kojem ćemo sada reći par riječi, to je mod za izbjegavanje udara u tlo. Da bismo njega aktivirali, možemo podesiti nekakvu minimalnu sigurnosnu visinu na radarskom visinomjeru, vidimo to je ona označena ovim trokutićem. Njega možemo pomicati u kombinacijom lijevog kontrola i zareza prema gore, a lijevi kontrol i točka prema dolje. Ja recimo stavit ćemo ga na 400 metara. Ćemo se spustiti ispod 400 metara. Znači, ako nije uključen ovaj mod, ne događa se ništa. Kad se podignemo opet iznad 400 metara, možemo uključiti mod izbjegavanja udara u tlo sa kombinacijom lijevog alta i 2. Vidimo na autopilotu panelu da se sada uključio taj mod. Dalje normalno letimo, no međutim sada ako se spustimo ispod 400 metara, ovaj mod se uključuje i izravnava zrakoplov, odnosno podiže nas iznad minimalne sigurnosne visine i nakon toga također uključuje održanje barometarskog pritiska. Vidjeli ste da je na trenutak bio uključen, ali sad letimo preko brda pa nas sustav opet podiže. Evo, sada će nas izravnati kada pređemo brdo. Evo, izravna nas je i opet je upalio nakratko držanje barometarskog potiska, ali pošto letimo iznad neravnog terena, onda se neprekidno aktivira ova minimalna visina. Evo, sad je opet aktivirano držanje barometarskog potiska. Vidimo da su sve tri lampice uključene. Sada će se možda opet isključiti ako pređemo preko ovog brda. Da, evo. Opet smo se spustili ispod 400 metara radarske visine i sustav nas opet podiže na sigurnu visinu. I nakon toga izravnava zrakoplov i uključuje držanje barometarskog pritiska. Ovo sve se odvija potpuno automatski, znači bez ikakve moje kontrole. Treba napomenuti da ovo nije zapravo mod za praćenje terena, kao što imaju zrakoplovi poput Tornada ili Suhoa 24. Ovo je jednostavno nekakav sigurnosni mod koji može pod određenim okolnostima spriječiti da zrakoplov udari u zemlju. Evo ga, sad nas opet diže.
Njega također nećemo ugasiti, ne možemo ugasiti jednostavnim pritiskom na lijevi Alt i 9. Već ga možemo uključiti, isključiti ili resetom, tako da držimo lijevi Alt plus 9 ili da jednostavno stisnemo lijevi Alt i 2. Ja ga sada smo opet isključili taj režim i letimo ručno bez autopilota. To bi bilo to što se tiče trima i autopilota. Nastavite nas pratiti i dalje na kanalu Showtime 112. Idući nastavci slijede uskoro. Pozdrav svima!